Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Korampor. U današnjem videu govorimo o njemačkom sustavu protuzračne obrane Iris TSLM za kojeg je Slovenija nedavno potpisala ugovor o nabavi. Pozivam vas toga da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Slovenija je krajem prošle 2023. godine potpisala ugovor o kupnji sustava protuzračne obrane Iris TSLM od Njemačke. Navodno se radi o nabavi jedne bitnice ovog sustava, izvijestio je slovenski list Delo u lipnju prošle godine. Slovenski sustav se tako sastoji od radara, taktičkog operativnog centra i 4 lansera, kao i projektila Iris TSL i logističke podrške. Vrijednost nabave procjenjuje se na iznos od 200 milijuna eura. Ugovor je u skladu s European Sky Shield Initiative multinacionalnim projektom koji nastoji izgraditi jedinstveni sustav protuzračne obrane u Europi sposoban za presretanje balističkih projektila. Latvija, Estonija i Norveška čine skupinu članica ESIA koje trenutno koriste Iris T. Spomenimo još kako se među donacijama Ukrajini od strane saveznika našao i ovaj moćni sustav protuzračne obrane. S obzirom na neučinkovitost ukrajinske protuzračne obrane, koja se koristi isključivo sustavima naslijeđenim iz perioda Sovjetskog saveza, ovaj sustav uvelike pomaže u zaštiti zračnog prostora. Osim ovog sustava u sklopu inozemne pomoći našli su se i prijenosni sustavi protuzračne obrane Stinger i Star Strike u svrhu jačanja obrambenih sposobnosti Ukrajine. Segment opskrbe učinkovitim i slojevitim sustavima protuzračne obrane kratkog i srednjeg dometa iznimno je važan radi održivosti ukrajinskih oružanih snaga. U nastavku videa pogledajmo pobliže tehničke karakteristike ovog protuzračnog sustava. Iris TSLM je sustav protuzračne obrane kojim se lansira vertikalno, a instaliran je na šasiju kamiona MAN konfiguracije 8x8 i lansira se iz kontejnera, a navodno zahtjeva 2 operatera i samo 10 minuta za raspoređivanje. Može nositi i lansirati do 8 projektila kao i drugi lanseri MEAC. Postojeće verzije uključuju Iris TSLS odnosno kratki domet i Iris TSLM srednji domet, a najnoviji Iris TSLX produženi domet još uvijek je u razvoju. Sustav uključuje projektile, laser i AESA svevremenski 3D radar za nadzor do 360 stupnjeva i generiranje podataka o ciljevima. Za upravljanje paljbom predviđen je taktički operativni centar opremljen odgovarajućim komunikacijama. Sustav može pogoditi više ciljeva istovremeno s pokrivenošću od 360 stupnjeva zahvaljujući nadzornom radaru visokih performansi. Iris TSLM utjelovljuje načelo neovisnosti vozila u smislu integracije, to jest sve komponente su kompatibilne u veličini montaži sa standardnim spremnicima i mogu se transportirati zrakom, cestom, željeznicom i brodom. Ovaj sustav protuzračne obrane opremljen je visoko eksplozivnom rasprskavajućom bojnom glavom mase 11,4 kg. Pokreće ga jednostupanjski raketni motor na čvrsto gorivo koji je opremljen integriranim sustavom kontrole vektora potiska koji omogućuje maksimalni bočni otklon odnosno ubrzanje odmah nakon lansiranja, omogućavajući mu da pogodi ciljeve na relativno malim udaljenostima i pridonosi manevarskoj sposobnosti i minimalni mrtvi prostor projektila. Pogon i aerodinamični nosni konus projektila omogućuju postizanje maksimalnog dometa leta od 40 km s visinom presretanja od 20 km. Projektil je opremljen GPS-om i inercijskim navigacijskim sustavom za autonomnu navigaciju. Radiofrekventna podatkovna veza omogućuje prijenos podataka o navođenju s radara za upravljanje paljbom u letu, čime je omogućeno radarsko navođenje na velikim udaljenostima na sredini kursa leta. Projektil ima slikovno infracrveno tražilo koje preuzima konačno navođenje projektila u neposrednoj blizini cilja, omogućavajući projektilu vrlo precizan pristup konačnom cilju s vrlo velikom vjerojatnošću pogotka. Slikovno infracrveno tražilo za samo navođenje također ima vrlo visoku sposobnost obrade slike i stoga je malo vjerojatno da će biti ometen bakljama ili reflektorima. U ovom dijelu posebno ćemo govoriti o vođenoj raketi Zemlja-Zrak Iris TSL, jer se sam sustav protuzračne obrane Iris TSLM ponekad brkao s njom. Iris TSL novi je pokretni navođeni projektil srednjeg dometa koji je razvila njemačka tvrtka Diehl BGT Defense, kako bi zadovoljila potrebe njemačkog ratnog zrakoplovstva za sustavima protuzračne obrane srednjeg dometa.
Ovaj projektil učinkovit je protiv svih tipova zrakoplova, helikoptera, krstarećih raketa, vođenog oružja, raketa zrak-zemlja, protubrodskih raketa, proturadarskih i raketa velikog kalibra. Također ima visoku stopu pogodaka protiv bespilotnih letjelica i drugih malih pokretnih ciljeva na vrlo kratkim do srednjim udaljenostima. IRIS-T SL je nadograđena verzija vođenog projektila IRIS-T, koji je ušao u operativnu uporabu u prosincu 2005. godine. DIL BGT Defense dobio je ugovor sa Saveznim uredom za opremu i informacijsku tehnologiju podršku u službi Bundeswehra za razvoj novog navođenog projektila IRIS-T SL za taktičku protuzračnu obranu njemačkih oružanih snaga 2007. godine. Laki vertikalno lansirajući projektil IRIS-T SL može se precizno ispaliti s lansera projektila IRIS-T SLM ili SLS. Također se može integrirati s postojećim i budućim savezničkim sustavima protuzračne obrane putem podatkovnog sučelja plug and play. Projektil ima poboljšanu manevarsku sposobnost i lanser može pogoditi više ciljeva odjednom. Navođeni projektil pohranjen je u spremniku ojačanom staklenim vlaknima koji služi za transport i lansiranje. Laser projektila IRIS-T SLM sadrži 8 ovih projektila. Projektil ima prethodno fragmentiranu bojevu glavu i pruža zaštitu od 360 stupnjeva od zračnih napada tijekom obrane. Projektil pokreće napredni raketni motor opremljen integriranim sustavom kontrole vektora potiska. Opremljen je aerodinamičkom kupolom za postizanje proširenog dometa od oko 40 km i može pogoditi ciljeve koji lete na visini od 20 km. IRIS-T SLM često se uspoređuje sa sustavom protuzračne obrane srednjeg dometa Puk M1-2, razvijenim još u Sovjetskom savezu, sa sličnim maksimalnim dometom od 40 km. Bitnica sustava Puk sastoje se od jednog transportnog lansera i dva radarska vozila koji služe za otkrivanje ciljeva. Vrijedi spomenuti indijski sustav protuzračne obrane srednjeg dometa koji su zajednički razvili Israeli Aerospace Industries, Israeli Aerospace Industries i DRDO s dometom od 70 km, koji popunjava prazninu u srednjem dometu indijskih oružanih snaga. Projektil se gotovo može nazvati indijskim jer se oko 70% njegove komponenti proizvodi u ovoj zemlji, a nalazi se u službi indijskih oružanih snaga od 2021. godine. Sustav protuzračne obrane S-300 sposoban je pogoditi zrakoplove s ljudskom posadom kao i bespilotne letjelice i krstareće projektile. Broj bitnica sustava S-300 na početku rata u Ukrajini, prema različitim procjenama, kretao se od 100 do 200, ali Rusija tvrdi da je uništila najmanje polovicu tih sustava. To znači da toliki broj sustava protuzračne obrane nije dovoljan kako bi zadovoljio potrebe zemlje za sveobuhvatnom zaštitom kritičnih objekata, odnosno potencijalnih ciljeva. Sustav SA-3 dometa do 25 km visine od 14 km, ovisno o varijanti, ne može se u potpunosti smatrati sustavom PZO srednjeg dometa, te je stoga samo djelomično učinkovit protiv zračnih napada. SA-15 također spada u kategoriju PZO sustava kratkog dometa s maksimalnim dometom od 12 do 16 km. Samohodni protuzračni sustav Buk, nasljednik SA-6, snažan je i moderan sustav srednjeg dometa za sve vremenske uvjete, koji se može suprotstaviti krstarećim projektilima i zračnim ciljevima s posadom, kao i onim besposadnim. Ukrajina koristi projektile Buk 9K37M maksimalnog dometa 35 km i visine presretanja 22 km. Vjeruje se da su na početku rata ukrajinske oružane snage imale oko 100 sustava Buk, dok i ove brojke mogu varirati, od kojih je značajan broj vjerojatno izgubljen tijekom borbi. Gubici u resursima protuzračne obrane Ukrajine i činjenica kako je Rusija više koristila zračne napade, kao i napade krstarećim balističkim projektilima zemlja-zemlja, naveli su Ukrajinu na potrebu nabave sustava IRIS-T SLM kako bi popunili očite praznine u protuzračnoj obrani zemlje. Ruska invazija na Ukrajinu svakako je vratila rat u Europu, gdje se fokus stavlja na obrambene sposobnosti članica NATO-a i općenito zemalja Europske unije. U tijeku je pojačano naoružavanje i priprema nove strategije obrane, gdje spada i zaštita od mogućih raketnih napada u slučaju da ukrajinski sukob eskalira. Svjesni nedostataka u zaštitnom kišobranu NATO-a za Europu,
Isti bi trebale biti uklonjeni sustavom protuzračne obrane u sklopu Europskog nebeskog štita, koji je Njemačka pokrenula 2022. godine. Hrvatska je u postupku nabavke sustava protuzračne obrane, no nije potpisnica ove inicijative, već ovaj projekat ide samostalno uz pomoć francuskih partnera. Koji sustav će u konačnici biti isporučen Hrvatskoj, imati ćemo prilike vidjeti, nadamo se, u skorijoj budućnosti. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.